Vrlo ozbiljne stvari, ozbiljne su da, o tome. Da, pa to je ono što sam na početku rekao, što se svi pitamo. Danas predsjednik države i određeni zastupnici SDP-a, predstojnik ureda koji je došao na odbor za obranu sa takvim podatkom, a predsjednik države je to iznesao. Znači, prije svega, ja sam i juče upitao da li SOA, da se to moramo znati, što je predsjednik države javno iznesao je taj klasificirani podatak koji je iz NATO-a javno i koji je bio dostupan zastupnicima SDP-a, ne nama. A vidjeli smo, kad je premijer zatražio da se vidi, da to postane javnosti i svim vama novinarima, da tu ništa novo nismo dobili. Osim jedne velike mantre svih ovih dana i vremena koja ide s Pantovčaka. Mi od 99. imamo određene časnike koji u potrebi logističkom i nalaze se i idu uz NATO država u Kijev. Ali, ovo što je kolega Maža rekao, izrazito, na samitu u Washingtonu, jasno, to je načelnik Hrvatske vojske, jasno uputio pismo, jer mu, nažalost, predsjednik države ga je stavio ga u kućni pritvor, nije bio mogućnosti doći na odbor, gdje NATO nije strana u sukobu, da ovo nije misija i da ne možemo na takav način uopće dovoditi da će jedan hrvatski časnik u ovoj situaciji otići bilo gdje, u bilo koju državu koja nije članica NATO-a, a kamoli u Ukrajinu. Predsjednik Republike nije tvrdio da će hrvatski vojnici ići u Ukrajinu, nego neki od njih iz te misije. Pa predsjednik države jasno je dao do znanja i želio je da napravi jedan nered sustavni u državi i da prema javnosti iziđe jedna panika da će sad hrvatski časnici, kao što je rekao kolega Mažar i 2022. kad smo, da ćemo hrvatska država da ulazi u rat, da hrvatski mladići i cure idu u rat, to je najveća mantra koja je puštena. Danas jasno je svima, juče u raspravi i odboru za obranu, je jasno koji je bio cilj predsjednika Milanovića. I da je kroz formu Ranka Ostojića i Arsena Bauka su željeli totalno obezvrijediti cijeli sustav i NATO saveza i Hrvatske države kao članice.